Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Što mi je činiti da baštinim život vječni? Draga braćo i sestre, neobično je pitanje koje bogati mladić upućuje Isusu u današnjem evanđelju. Promatrajući i gledajući kuda ide današnji svijet, a pogotovo način na koji žive mladi, posebno iznenađuje činjenica što je ovo pitanje postavljeno Isusu upravo od jednoga mladića, koji očito želi i traži drugačiji način života. Njegovo pitanje sažima u sebi čovjekove najdublje čežnje i želje, odnosno čovjekovu potrebu za pravim ispunjenjem i zadovoljstvom u životu, koje mi kršćani, kako vjerujemo, dobivamo tek u odnosu i suživotu s našim Gospodinom Isusom Kristom. Bogati mladić u traženju odgovora na svoje pitanje susreće Isusa. I susret između njih dvojice odiše prisnošću i toplinom. Te niti sam Gospodin Isus ne može ostati ravnodušan na mladićev odgovor da cijeloga svoga života savjesno vrši sve Božje odredbe i propise koje je Isus nabrojao u današnjem evanđelju. Isusova reakcija na njegov odgovor nije mogla biti drugačija nego samo pohvala. Tako kaže evanđelist Marko, Isus ga na to pogleda, zavoli ga i rekne mu, jedno ti nedostaje. U ovom trenutku stvari se pomalo mijenjaju. Na Isusovu zamolbu da ostavi sve što posjeduje, da poda siromasima, te da onda dođe i slijedi ga, mladić se silno ražalosti, te odlazi žalostan, jer nije imao hrabrosti ostaviti sve što je posjedovao. S jedne strane, kod ovoga mladića pronalazimo jako pohvalnu želju za jednim kvalitetnijim i drugačijim životom. No s druge strane primjećujemo da mu nedostaje hrabrosti, da to učini jer je očito bio navezan na bogatstvo koje je posjedovao. Ono što je nedostajalo bogatom mladiću, to jest odvažnost i hrabrost za potpunim i odlučnim nasljedovanjem Isusa Krista, pronalazimo kod jednog drugog mladića koji je živio na prijelazu iz 12. u 13. stoljeće, točnije kod svetoga Franje. Mogli bismo reći da postoji nekoliko sličnosti između ove dvojice mladića. Jedna od njih je ta da je i Franjo, odnosno njegova obitelj, posjedovala određeno bogatstvo, koje je Franjo u mladosti nemilice trošio na zabave sa svojim prijateljima, kako nam to svjedoče njegovi životopisci. Mogli bismo reći da je Franjo tražio sreću i životno ispunjenje na krivim mjestima. No s vremenom je svemogući Gospodin Franji pokazao jedan drugačiji put kroz život. I kada je naš seravski otac shvatio i razumio što Gospodin od njega traži, sa svom odlučnošću i hrabrošću je ostavio svoj prijašnji način života. Odrekao se i očeva bogatstva. Odrekao se čak i svoga oca. Te se u potpunom siromaštvu odazvao na Isusov poziv iz današnjeg evanđelja, dođi i idi za mnom.
Živeći svoj život u radikalnom siromaštvu, u potpunom predanju Gospodinu, u molitvi, te provodeći vrijeme sa siromašnima i gubavima, s vremenom je Franjo privukao i prvu braću, iako to nikada nije želio niti imao u planu, kako sam svjedoči. Tako se malo pomalo počela stvarati velika franjevačka obitelj, koja danas broji tri reda, odnosno tri ogranka, i čije svece i blaženike proslavljamo jednim blagdanom. Znakovit je i datum ove proslave, 29. studenoga, jer je na današnji dan, prije gotovo 800 godina, Papa Honorije potvrdio pravilo svetoga Franje. I znakovita je jedna od prvih rečenica toga Franjina pravila, a ona glasi: pravilo i život manje braće jest ovo, obdržavati sveto evanđelje. Draga braćo i sestre, svaki krštenik je u stvarnosti pozvan živjeti po tom pravilu, odnosno živjeti svoj život po svetom evanđelju. A mi to pravilo slabo poznajemo, te radije biramo druga pravila u svom životu koja nisu tako zahtjevna kao pravilo svetog evanđelja. No današnji nam blagdan naprotiv pokazuje ono mnoštvo članova iz bogate franjevačke obitelji koji su upravo postigli svetost živeći po tom pravilu, živeći po evanđelju, te nasljedujući Isusa po primjeru siromaška iz Asiza. Među tim svecima koji su živjeli svaki u svom vremenu, svaki sa svojim poteškoćama, ima široka lepeza ljudi koji nam mogu biti primjer i poticaj. Ima i biskupa, svećenika, jednostavnih i poniznih fratara, časnih sestara, klarisa, učenih ljudi, djevica, mučenika i tako dalje. Braćo i sestre, pred nama na početku ovoga dragocjenog vremena došašća stoji jedan blagdan koji nas poziva na svetost. Jednim dijelom na tom putu svetosti se možemo ugledati na bogatog mladića koji nas može potaknuti da se ne bojimo u svom životu tražiti jedan drugačiji način života, koji se ne suobličuje u potpunosti životu ovoga svijeta. Možemo iskoristiti ovo milosno vrijeme koje je pred nama kako bi kroz molitvu, kroz čitanje Božje riječi, otkrili što je to u mom životu što me sprječava u nasljedovanju Isusa Krista. Imam li hrabrosti kada otkrijem što je to odbaciti to? Jesam li čvrsto navezan na to kao mladić na bogatstvo iz današnjeg evanđelja? Molimo i mi Gospodina u ovoj svetoj Euharistiji da nam po zagovoru našeg seravskog oca, svetog Franje, udijeli milost da poput njega smognemo hrabrosti i odvažnosti u svom životu provesti u djelo ono što Gospodin od nas traži, a što mladić iz današnjega evanđelja nije uspio učiniti zbog navezanosti na bogatstvo. Tada ćemo i mi, poput Franje, pronaći potpuno životno ispunjenje, koje je za nas kršćane moguće tek u odnosu i u suživotu s našim Gospodinom. Živeći po primjeru svetoga Franje, možda će jednim dijelom i naši životi biti poticaj drugima da krenu jednim drugačijim putem, putem svetosti, baš kao što je naš seravski otac Franjo svojim životima, a ne toliko riječima, bio poticaj ne samo ljudima svoga vremena,
nego može biti poticaj svima nama danas. Hvaljen Isus i Marija.